Osijek je ovog vikenda živio u znaku mode, a među brojne debitante fashion inkubatora ušuljali su se i neki provjereni modni znalci te odabrali pobjednicu. O čemu se razgovaralo na revijama te koliko smisla ima plasiranje novih dizajnera dok ni oni stariji ne znaju kamo će sa svojim skupim kreacijama, provjerili su Marina Bešić-Đukarić i Dorijan Klarić. Iako ni najpoznatiji hrvatski dizajneri u zadnje vrijeme nemaju konca za dovršavanje kolekcija, modna scena uporno izbacuje neka nova imena, a jedno se ovog vikenda rodilo na osječkom Portanova Fashion Inkubatoru. Porečanka Tatjana Pantoš svojom je debitantskom kolekcijom pomela konkurenciju. Sretna sam, naravno, ovo mi je prvo iskustvo i ogromno. Ono. Nisam imala ni približno tako očekivanja, ali sve se ispunilo i više od onog. Za nagradu je dobila 5 minuta slave, odnosno priliku da svoj rad sljedeće sezone predstavi na Croaporteu. Za sad stresan, onako i još se ono malo bojim, ima još vremena do toga, ali ovo mi je bilo izvan svih očekivanja, Croaporte, barem tako ja sam oduševljena, a vjerujem da će biti ono, veće još, sve to. Mlade su dizajnere u Osijeku ocjenjivala poznata modna imena, među kojima Teo Perić i Nenad Korkut. Iako se u posljednje vrijeme više bavi zdravstvom, ovaj se modni stručnjak itekako uživio u ulogu sudca. Ja želim vidjeti neku njihovu viziju, jer smatram da mladi kreatori ako sada neće biti kreativni, svakako im za 10 godina neće past nešto na pamet od jedanput. Dakle, trebaju krenuti od nekakvog svog modnog rukopisa. Ove godine je bilo pristiglih nekakvih 30 i nešto radova, mislim da je to jako malo s obzirom na potencijal ove modne države, tako da molim dizajnere da se slobodno uhvate svoj skica. Mlade u modi podržava i Marko Grubnić, oduševljen zbog činjenice da su za ovo natjecanje kreirale isključivo žene. Često čujemo da su tu nekakvi onako klanovi, monopoli, pa mislim da je ovo jedna prava ženska večer i ja sam uvjeren da će iznjedriti jedno prekrasno ime, prekrasnu kolekciju koja će sigurno biti uspješna još puno godina. I jako se veselim i već unaprijed želim puno sreće i uspjeha u radu. Svi joj žele uspjeh, ali nitko nema recept. Iako nije pojela kreativnost, ova sadna kriza ozbiljno je nagrizla modnu scenu, pa ambiciozna Tatjana nakon svog prvog uspjeha tek mora otkriti kome će i kako šiti, a da traje dulje od jedne sezone.